Hator. Kralj patuljaka ležao je pred njim u Erijanskoj bolnici. Soba bez prozora, tamna i sparna, sa tim jednim bolesnikom i jadnim čovjekom kojega je zapalo liječenje tog bolesnika. Vjerojatno da bi mu se umilili, učenjaci su poslali po Hatora da nadgleda učenjaka Alberta u liječenju kralja. Valjda su mislili da je kraljevska groznica ljepša od drugih, ili njegova puštena krv mirišljavija. O takve pomisli Hator nije znao bi li se smijao ili zabrinuo za samoga sebe i svoj moral. Patuljak pred njim trebao je pomoć, svo vrijeme se znojeći i drhteći, a Hator nije znao što bi učinio. Kralj je bio otrovan nečim snažnim. Urin mu je u staklenoj bočici bio crven, a puštena mu krv sluzava i sablasno slična tinti. Bilo je nesumnjivo da će kralj umrijeti. Učenjak Albert je kralju pokušavao u usta uliti makovo mlijeko koje mu je trebalo ublažiti bolove, ali kralj se tomu opirao. Hator je držeći kralja za ramena dok se ovaj ritao, razmišljao koji bi to otrov mogao biti i tko ga je uopće otrovao. Kraljevi su imali gomile neprijatelja, i to je bilo neizbježno, što znači da je osumnjičenih bilo na pretek. Kralj je ubrzo zaspao. Više mu danas neće smjeti puštati krv, jer bi mogao od toga umrijeti, što bi bila prava ironija, ili pak prava propast, jer bi Erion bio napadnut od Gavoa. Bilo je još posla kojeg je trebalo obaviti. Hator je pošao prema vratima. Pazi na njega, rekao je Albertu prije nego je otvorio vrata i otišao. Pošao je do knjižnice. Šanse da među knjigama nađe odgovor na pitanje tko je otrovao kralja nisu postojale, ali on u knjižnicu i nije išao radi odgovora, već zato što se nadao da ondje nema ljudi. U tišini su odgovori miroljubiviji prema ljudskoj glavi. Kao što je i očekivao, knjižnica je bila prazna. Ljudi su dakle imali pametnijeg posla od čitanja knjiga. Hator gotovo općinjeno napravi 100 koraka i izgubi se među policama. Miris knjiga smirio ga je poput kakvog opijata. Prstima je prelazio po neuredno posloženim knjigama, pitajući se koju će uzeti i otvoriti. Nakon nekog vremena zastao je, ugledavši neku dopola izvučenu knjigu. Pogledavši u naslov stare knjige uvezene u kožu, nemalo se iznenadio. Naslov je glasio: Obrana od dvorskih spletkarenja. Knjiga bijaše prašnjava, što je bio dokaz da je ili bila dosadna ili, što je bilo vjerojatnije, da je pismenih ljudi vrlo malo. Otvorio ju je i pogledao u tekst napisan nevjerojatno lijepim rukopisom. U slučaju smrti kralja ili kraljice, sin ili kćer imaju puno pravo na prijestolje samo ako nađu partnera ili partnericu i osnuju kraljevsku obitelj. Budući muževi ili žene jedno su od najboljih oružja najbližih rođaka koji žele prijestolje. Rođaci tada mogu otrovati kralja ili kraljicu, uletjeti prvi među liječnicima da nasljednike spase, a kada to i učine, onda otvoreno napadaju kraljevske partnere i optužuju ih za pokušaj ubojstva. Kralj ili kraljica mora smaknuti urotnika, što će reći svog partnera, i nakon toga, jer bijahu pred bogovima vezani sa izdajnikom, odstupiti sa vlasti. Tada netko od rođaka dolazi na vlast, što znači početak novog kruga. Hator je stajao bez riječi, pitajući se zašto ta knjiga nije zabranjena. Istina je bila neobična i primamljiva, poput samog grijeha. A ne treba li grijeh zabraniti? On se pitao. Osvrnuo se. Iako je knjižnica bila prazna, nije mogao sada čitati. Knjigu će morati odnijeti u svoje odaje. Jedini je problem bio to što će ga, ako ga nađu sa tom knjigom, s obzirom na situaciju, optužiti za pokušaj ubojstva. U glavi si je već našao tone razloga zbog kojih bi ga osudili na vješala. Bez sumnje, knjigu je trebao vratiti tamo gdje ju je našao, te otići odandje, bio on prvi učenjak ili ne. Zaklopio je knjigu i pogledavši ju na trenutak, spremio u džep učenjačke halje. Preuzeo je rizik. Pošao je prema izlazu iz knjižnice, kada se kraj njega nijotkud stvorio neki učenjak. Hator ga je znao iz viđenja. Iako je Hator bio prvi učenjak, stariji učenjaci uvijek su imali veći autoritet. Ovaj se zvao Lorg. Zdravo, brate Hator. Kako napreduje liječenje kralja Torona? Učenjak Lorg upita. Hator se na trenutak sledio, no istog se trena pribrao, nakon čega je odgovorio: Pustili smo mu krv. Učenjak Albert smatra da ga trebamo otvoriti i očistiti mu želudac, no u ovoj situaciji više ne znam što da činim. Zasad sam učenjacima naložio da pripreme sve protuotrove čijim receptima raspolažemo, dok ne nađemo neko drugo rješenje. To trenutno doista i jest jedini izbor, Lorg će zamišljeno. Pretpostavljam da u ovakvim trenucima ljudi najlakše nalaze odgovore u tišini i samoći. Na jednom Hatoru položi ruku na rame te reče: Moliti ću za tebe. Hator kimne, a njih se dvojica tada u tišini raziđu. Kralj je taj, za koga se treba moliti, Hator je pomislio. Mihael. Ujutro sljedećeg dana, nakon što je kralj bivao otrovan, do Hatora je u odaju stigla vijest od jednog sluge. Kralj je umro. Njegovo tijelo odvedeno je u Gavo da se pokopa prije nego li je itko išta saznao o tome. Hatora vijest nije iznenadila. Bila je potpuno sukladna njegovim očekivanjima.
Sjedio je za stolom u velikoj dvorani kraj pukovnika Tara i njegovih vitezova. Svi okupljeni razgovarali su o mogućim uzrocima Thoronove smrti. U zraku se osjetilo iščekivanje koje je svakome kopkalo nutrinu. Svatko je čekao da se prema njemu upre prstom i kaže da je on izdajnik koji je ubio kralja Thorona. Svatko, osim kraljice. Ona samo što nije zapjevala od sreće. Kada je od Mihaela čula da je ogavni patuljak umro, nije mu uopće povjerovala. Tako dobru vijest nije zaprimila godinama. Postojao je naravno jedan problem. Erion će vjerojatno biti napadnut od Gavoa. Kralj mora biti osvećen. Dok je slušao kraljičine nove planove, Hathor je u svoj vrući čaj kojeg je držao u rukama sipao med. Pošto Gavo raspolaže sa minimalno 5000 vojnika, a i Targaryen bi nas u međuvremenu mogao napasti, vrijeme je da dođemo do novih saveznika, ona je rekla. Hathor je već dan ranije razgovarao sa kraljicom u vezi toga što da učine u slučaju Thoronove smrti, i na kraju su se sjetili odgovora. Moj sin, princ Mihael, pristao je poći u kraljevstvo Savion zatražiti ruku princeze Lenije, kćeri kralja Dagora Hladnog. Mihael je čuvši tu vijest slučajno prolio vrući čaj po svojim prstima. Jedna mu je sluškinja istog trena priskočila u pomoć. Kraljica se na to nije obazirala. Razlog sparivanja ima svoju stratešku vrijednost, ona je rekla. Ledena vojska broji 10.000 oklopnika Brđana, koji su i više nego dovoljni da odbiju napad Gavoa. Svi prisutni su šutjeli. Svi su znali da je to jedino dobro rješenje s obzirom na situaciju i da drugoga nema, svidjelo se to Mihaelu ili ne. Za ledenu vojsku su svi znali, jer bila je poznata po svojim barbarskim monstruoznostima. Prije više od 20 godina, kralj Enzolart Targaryen napao je Savion sa željom da srušivši kraljevstvo na najvišoj planini sruši i moral ostalih pobunjenika. Ishod je bio strašan. Targaryenova vojska bila je potpuno nadjačana, ali niti jedan njegov zarobljeni vojnik nije završio ubijen, barem ne direktno. Kralj Dagor im je svima dao naživo oguliti kožu sa tijela, te ih je takve poslao da pješače prema dvorcu 5 vrhova. Prema pričama, svaki član ledene vojske preko svoje vojne tunike nosi i kožu čovjeka. Mihael bi sparivanjem sa Lenijom bio polovičan narednik ledene vojske, ne računajući da bi mu princ Erok mogao pomoći sa drugom polovicom. Kraljica je nastavila svoj govor, pomno osmišljen tokom cijele noći razmišljanja. Dok je Mihael bio sve bijesniji, Hathor se sve više slagao da bi ih upravo to moglo izbaviti iz svih govana. Poglavlje 4. Eltiur. Prenuo se iz sna. Ustao je i osvrnuo se, no nije imao pojma gdje se nalazi. Jedino u što je gledao bilo je prostranstvo kraljevstva Savion. Razum mu to nije dozvoljavao shvatiti, no on je stajao na visini višoj od kilometra, u maloj udubini planine. Nije znao kako je ovamo došao, jer udubina nije bila veća od 5 koraka u dubinu, a jedina strana planine preko koje bi mogao doći do tog mjesta bila je toliko strma da se ni snijeg nije mogao na njoj održavati bez da sklizne u ponor. Pogledavši prema tom ponoru prekrivenim maglom, zavrtjelo mu se u glavi, a skoro je i pao preko ruba. Odmaknuo se od ruba i pobliže promotrio udubinu u kojoj se nalazio. Bila je dovoljno visoka da čovjek u njoj normalno stoji i pruženom rukom ne može dotaknuti kameni strop. Kako sam dospio ovdje? Upitao se. Pristao si na učenje? Neki je glas u njegovim mislima odgovorio. Eltiur se od iznenađenja trgne, te se istog trena privine uz granitni zid da ne padne s litice. Ti nisi bio tek san? Da je mogao, glas bi mu divljački drhtao. Ja sam Mordor Agemski. Stvaran sam. Stotine strmih i šiljatih granitnih vrhova okovanih maglom i snijegom među kojima se moglo nazreti nešto šume nalazilo se podno ove planine. Pogledao je nešto dalje i ugledao Hurnovo jezero. Znači da sam Hur nije daleko. Tražio ga je, prelazeći pogledom preko planinskih lanaca i gorja, sve dok ga nije ugledao. Ovako iz zraka Hur nije bio ni osobit ni velik, no Eltiur ga nije tražio da se njime divi. Kako ću sići? To ovisi o tebi, glas odgovori. Pristao si na dogovor, to je ono bitno. Sići ćeš kada završimo sa učenjem. Eltiur se prestravio. Čim je logički razmotrio činjenicu da bi učenje moglo trajati tjednima, mjesecima ili godinama, a da u ovoj udubini nema niti jedne travke, a kamoli nekakve hrane ili pak vode, odlučio je pobjeći. Sekundu kasnije opet je shvatio da je zarobljen. Pitanja su mu vrvjela kroz glavu. Kada ću sljedeći puta jesti? Mogu li nekako pobjeći? Koliko će dugo učenje trajati? No onda se sjetio jednog pitanja koje bi ga moglo spasiti. Kada počinjemo? Već učiš. Umjesto da poput kakvog čovjeka sjediš u svojoj gluposti do konačne smrti, ti počinješ razmišljati. Glas odgovori nekakvim čudnim, gotovo radosnim tonom. No razmišljanje nije dio našeg trenutnog učenja, već slušanje. Zaustavi razmišljanje i počuj druge. Koga da čujem, Eltiur upita, ali Mord nastavi ne obazrevši se na to.
Izbaci svoje misli. Ne posjeduj ih, riješi ih se. Ne razumijem, Eltior je gotovo istog trena odgovorio, ali nešto ga je nagnalo da u tom trenutku kaže i, a kad bolje razmislim, neću. Pristao si na dogovor. Uči, čini, davaj mi svoje tijelo na korištenje. To je bio dogovor, a dogovor je svet. Čini što ti kažem. Za početak nemoj gledati. Biti će ti lakše. Eltiorova pobuna se raspline jednako brzo kao što se i pojavila. On posluša Mordove riječi. Zaklopio je oči. Sada pogledaj, ali oči ne otvaraj. Htio je upitati u što da pogleda i napokon čime, no najednom se stvorio daleko od te udubine u planini gdje je sjedio. Uplašio se nepoznatih mu doživljaja te magije što se upravo oko njega odvijala. Eltior je naime, o čemu je prije mogao samo slušati u legendama, letio. Mord ga je vodio kao što bi kobila nukala ždrijebe koje je prvi puta udahnulo zrak da hoda, da osjeti veličanstvenost hodanja, a on Eltiora nije učio hodati. Pogledaj u svoje tijelo, Mord reče. Tamo je, gdje si ga malo prije posjedovao. Ugledao ga je, točno onako kako je Mord rekao da će biti, ali sada je samo ga sebe promatrao bez gledanja. To nije bio san. Kreći se, ne sputavaj se mišlju o tijelu, ne misli uopće. Eltior je tada shvatio da može upravljati sobom kao nevidljivim bićem i da može putovati bilo gdje. Naglo se obrušio prema jednom od šumaraka, osjećajući kako mu se u očima stvaraju suze. Nepostojeće suze, no opet stvarne. Oko njega su se planine vrtoglavo vrtjele. Ubrzo ga je od tla dijelilo niti 20 metara. Prije nego je pomislio da će se zabiti u zemlju, naglo se zaustavio i nježno spustio na tlo. Idi u selo, počuj ljude. Ta ga je pomisao ushitila. Naglo je poletio visoko u zrak, daleko iznad vrhova stabala. Nevjerojatnom se brzinom osvrnuo oko sebe i napokon ugledavši obrise hurna u daljini, odletio prema njemu. Ubrzo je doletio do središta sela, ponad staze od kolotečine, na kojoj su stanovnici hurna nevoljko trgovali sa putujućim trgovcima. Spustio se među ljude, koji nisu odavali nikakve znakove da ga primjećuju. Stao je hodati među njima, udišući miris začina, vrućih pita, sumpora i suhog mesa. Osjećao se slobodno, ali tek tada spazio je nešto neobično. Bio je potpuno nag. Osjetivši neugodu, Eltior je gotovo potrčao do najbližeg štanda sa izloženom odjećom. Pograbivši odjeću, nevjerojatno ju je brzo navukao na sebe. Najednom sve nestade. Prije nego je shvatio što se događa, pred sobom je umjesto hurna vidio samo tamu. Otvori oči, Mord reče. Poslušavši Morda i otvorivši oči, ugledao je smečkasto tlo stijene pod sobom. Sjedio je prekriženih nogu, potpuno ukočen, tako da ga je sve zaboljelo kada je pokušao ustati. Napokon ustavši, brzo se oslonio desnom rukom o kameni zid. Osjetio je parajuću bol u tetivama i listovima nogu. Pokušao je izračunati koliko je dugo sjedio. Kad se probudio, sunce je bilo visoko na nebu, pokazujući time da je podne. Sada je sunce gotovo zalazilo. Znači da je činio to što je već činio, najmanje 3 sata. A činilo ti se kao par minuta. Što je to bilo? To je bio lokacija. Nisi ju dobro obavio. Mislio si. Ljudi u hurnu, jesu li me oni vidjeli? To vjerojatno. Nećeš jako dugo doznati. Eltior pogleda u svoje noge. Zaprepastio se kada je preko njih ugledao hlače. Kako? Upita se. Magija ima vlastitu svijest, reče Mord. Ona upravlja tobom, a ne ti njome. Ti nisi bio u hurnu, kao što ne nosiš tu odjeću. Ti si bio na stijeni. No opet, magija je učinila ovo. Magija razmišlja. Nisam li to upravo rekao? Ako postoji ljepota u magiji, onda je to mogućnost da ju se nadmudri. Eltior je mahnito udisao ledeni zrak koji je ovdje među stijenjem hučao. Nesvjesno se tresao od neobična straha. Nije mu bilo jasno kako nešto što ne postoji može upravljati. Ljudi su ti koji ne postoje, najednom Mord reče. Nisu ni demoni ni bića bijelog carstva ti koji žive u iluziji, već ljudi. Sve je to samo jedna lijepo oslikana slika nekog šaljivca koji sve ovo drži smiješnim. Dakle, ako ja shvatim da svojom okolinom ne upravljam ja, već nešto drugo, onda sam ja dobro naučio. Nikada nećeš dobro naučiti, jer učenju prestanka nema. Možeš učiti ili ne, a ne učiti dobro ili loše. Eltior nije baš shvatio smisao, no pretpostavljao je da je Mord zadovoljan. Što je sljedeće? Onome što možeš naučiti nema granica, stoga je na tebi što ćeš li sljedeće odabrati. Sjetio se levitacije, o kojoj je slušao kraj ognjišta tijekom ledenih zimskih noći, i ona vjerojatno spada u magiju.
Napravio je par koraka do ruba provalije i čvrsto se primivši za stijenu pogledao prema dolje. Strah ga je pokušao natjerati da odvrati pogled, no on je ipak ostao gledati. Učini to, ako ti je po volji. Duboko je udahnuo, dok ga je po licu šibao ledeni vjetar. Još se više nagnuo preko ruba. Iskočio. Eltiur. Hladni ga je vrtlog potpuno obavio dok je strmoglavo padao u bijeli ponor. Htio je povikati, no nije mogao. Jedini način da preživi, znao je, jest da sluša ono što mu Mord govori. Promatraj strah, upij ga. Eltiur je i dalje padao, sve brže i brže. Vjetar mu je ušao u cijelo biće, postao je dio njega. Bio ga je neizmjeran strah. Nije mogao izdržati. Adrenalin mu je parao srce, koje je snažno udaralo, gotovo mu lomeći rebra. Ne daj da te realnost obuzme. Uništi ju. Već je bio među maglom koja se nakupljala par stotina metara iznad vrhova stabala. Sada ćeš se pretvoriti u nekoga tko će dokrajčiti realnost. Htio je upitati u koga, kako, no Mord je već rekao. Noge i ruke usmjeri prema svojoj glavi. Imaš priliku, ne daj da propadne. Pogledao si je u noge i gotovo vrisnuo od straha. Umjesto stopala vidio je ljuskaste prste sa kandžama. Budi. Ptica. Podizao je pogled prema svojim koljenima i bedrima. Iz njih su izbijala crna, dugačka pera, ogromnom brzinom, desetke njih. Pogledao je prema desnoj ruci i umjesto nje vidio dugačko krilo koje je raslo sve dalje i dalje od njegova tijela. Crno krilo postalo je crvenkasto, kao i okolina oko njega. Vid mu se zamutio, a onda izoštrio. Okrenuo je pogled prema tlu 10 metara pod sobom i zamahnuo krilima. Odletio je visoko u zrak, dok ga je obuzimalo zadovoljstvo što ga je Mord smatrao vrijednim spašavanja. Povikao je nekakvu zahvalu, no iz njegovih usta, umjesto kojih je sada vidio crvenkasto žučkasti kljun, izašao je samo prodoran zvuk glasanja ptice. Najednom je osjetio glad. Pogledao je prema tlu, kojega je sada sa pola kilometra visine vidio kao da je niti 5 koraka pod njim. Prolazio je pogledom po snijegom prekrivenim busenima trave i grmljem, tražeći hranu. Neko je vrijeme tako tražio, a onda je ugledao mladu srnu kako sisa svoju majku. Koja li ti je sudbina? Eltiur začuo je glas u svojim mislima. Nije odvojio niti trenutak da razmisli o pitanju, već je samo privinuo krila tijelu, polako se obrušio i snažno ponovno zamahnuo krilima. Mala srna neće imati nikakve šanse. Eltiur. Kidao je utrobu životinje. Vrela krv uprljana blatom i dlakom razlijevala se po njegovom tijelu ptice. Majka te ubijene srne pobjegla je od Eltiura kao od kakvog nadnaravnog bića. Možda je to i bio, no zato nije mario ni najmanje. Dosta je, Mord će gotovo gnjevno u njegovim mislima. Eltiur se uplaši poput sluge koji je gospodar prekori bićem. Meso koje je sada kidao postalo mu je gadno i bezukusno. Htio je obrisati usta od krvi, te je posegnuo svojim krilom da to i učini, no ne uspije. Vid mu je prestao biti crvenkast i počeo mu se vraćati u prijašnje stanje. Pogledao je u otvoreni dlan svoje ruke, koja mu je ukočeno i u grčevima, uz mnogo krvi, rasla iz krila, te ju je stisao u šaku. Crno perje usilan je bol spadalo sa njegova tijela. Eltiur poželi vrisnuti od svoje patnje, no njegov je kljun već počeo mijenjati oblik. Čuo se lom njegovih kostiju, koje su se povećavale u one ljudske. Shvatio je da kleči na koljenima, dok su mu se prsa uz bol nadimala, a on halapljivo grabio zrak. Ustao je, shvativši da je cijeli okupan krvlju koja se polako počela sušiti. Cijelo ga je tijelo svrbjelo, no bojao se počešati se jer je bio pun rupa od perja iz kojih je tekla krv. Idi kući. Učenje se nastavlja. Pošao je u smjeru za kojeg je smatrao da vodi prema njegovu domu. Pokušavao je razmišljati o logičkim objašnjenjima u vezi svega toga što mu se upravo dogodilo, no do ničega nije dolazio. Magija ga je prestravila, čemu je svjedočio njegov drhtavi dah i dlanovi koji se nisu prestajali tresti, a učenje se nastavlja. Sat kasnije bio je na manje od strelometa od svoje kuće. Šuma je na ovom području bila nešto više raskrčena, jer posjekli su je lovci da bi lakše uočili divljač tijekom lova. Kraj sve te hladnoće koja ga je obavijala, jedino što ga je grijalo bile su njegove misli. Probijajući se nag kroz snijeg, sanjario je o danima prije nego je sve ovo započelo, čak i prije nego je našao prokletu ogrlicu. No ono što je taj dan započelo, neće još jako dugo završiti. Mord je također svo vrijeme bio zadubljen u svoje misli, no ono o čemu je on razmišljao bilo je ljudima nepojmljivo. Tišina je dakle bila jedini spas. Nije dakako, no neka iluzije vladaju barem sada.
Iluzije su prošle kad je Eltiur ugledao svoj dom, ili ono što je od njega ostalo. Dok je iznenađeni Eltiur općenjeno promatrao kuću u plamenu, Mord je tek smireno rekao: "Uzeti ću tvoje tijelo." Kalg. Bio je jedva pri svijesti kada je shvatio da će potpuno iskrvariti zbog rane u ramenu koju mu je zadao zamjenik poglavara, koji je sada u snijegu ležao mrtav. Nekako se pridigao na koljena i sa tugom u očima pogledao u nebo. Čuo je kako Derna, njegova žena, vrišti dok je živa gorjela u kući, no on tu nije mogao ništa učiniti. 9 oklopnika mirno su koračali prema Kalgu sa svojim mačevima uz bokove. Prvi koji je prišao Kalgu na par koraka istog je trena podigao svoj mač iznad glave, u namjeri da usmrti čovjeka. U tom je jednom trenutku Kalg uspio pogledati spodobu u oči prije nego je ova zamahnula. Oči nisu govorile ništa. Sljedeći je prizor bio pun udaraca čelika o čelik, te zvukova oštrica koje su sjekle kroz udove. Kalg se od iznenadnog udarca sruši na leđa, ne shvaćajući što se upravo dogodilo. Nijotkuda se naime između njega i oklopnika stvorila neka utvara, crnija od noći, sa sabljom u rukama. Dok se utvara kretala, oko nje je prizor bio mutan i taman, te se gibao kao da je živ. Kalg napokon osjeti strah. Mahnito se odgurivao nogama što dalje od kreševa, koje je zapravo bilo zamršeni splet utvarine sablje koja se vrtila kao u plesu i sjekla udove 9 oklopnika. Grabio je zemlju pod snijegom tražeći uporište da se lakše pogura unatrag, dok je utvara ubijala jednu po jednu spodobu praveći od njih kaše od krvi i organa. Kalg je prišao najbližem stablu, čvrsto ga obujmio rukama i osovio se na noge. Od hladnoće nije osjećao cijeli torzo i svim je srcem priželjkivao da se nalazio negdje drugdje. No realnost je, nažalost, ipak realnost. Mord. Mord je ubijao i uživao je u tome. Činio je ono za što je bio stvoren. Kupao se u krvi dok je sjekao i sjekao i sjekao, ponavljajući to iznova i iznova. Taorzi su bili strah i trepet među stanovnicima, pa čak i među vojskama. Boriti se protiv moćnog Zigorsa, koji te može u trenu ubiti magijom, je jedno, s obzirom da su Zigorsi manje više dobre čudi. Ali drugo je boriti se protiv izroda koji je nastao spajanjem takvog Zigorsa i krvoločnog Rudzona. Jedan Taorg znao je opustošiti cijeli grad, ne ostavljajući ni žohara za sobom da živi. Jedan Taorg mogao je bez problema poubijati 100 naoružanih vojnika. Jedan Taorg. No pred Mordom ih je bilo 9, a od njih su već 2 spremni za zemlju. Sljedeći se Taorg usudio napasti ga mačem, no Mordu je bilo ispod časti uopće mu svojom sabljom parirati. Samo ga je par puta izbo sabljom u stomak, na što se ovaj srušio u snijeg i počeo grčiti. Mordova magija bila je zastrašujuća. U Enzolartu nije postojalo više od 3 bića koji bi mu se doista mogli suprotstaviti. Sljedećeg je Taorga samo dotaknuo dlanom, a ovaj se sasušio poput starog cvijeta i umro. Mord na jednom izgubi volju boriti se, te ipak su Taorzi za njega puka novorođenčad. Odlučio je preostale Taorge samljeti. Pružio je dlan desne ruke, gotovo lijeno prema svojim neprijateljima, te ih magijom sve podigao nekoliko pedalja iznad tla. Prvo ruke, a zatim i noge, polako im je stao odvajati od njihovih trupova, uživajući usput u njihovim vriskovima. Čuo se neugodan zvuk pucanja kostiju, na što im svima udovi postanu mlitavi, ali Taorzi su i dalje bili živi. Skinuo im je svima kacige, na što su se tada pred njim pokazale njihove bijele glave, bez jedne dlake i sa očima potpuno crnim. Od svega tek usta im podsjećahu na ljudska, no i to je bio samo privid. Pravi izgled Taorga pojavljivao bi se samo u određenom vremenu, kraćem od treptaja, i to samo onima koji su znali kako gledati, u kojemu se moglo vidjeti neobično jajoliko crno biće, okruženo crnim nitima koje se gibaju poput morske trave. Biće ne bi imalo očiju, osim ljigavog žalca nasred tijela. Žalac bi popraćen nekakvim gnojem svako malo izlazio van dok bi mu se vrh širio u oblik razjapljenih usta, kože kao u šišmišovih krila. Mord to više nije htio gledati. Jednom po jednom zdrobio im je tijela. Napokon, kada je masakr završio, pred Mordom je u snijegu ležala velika lokva kaše, koja je nekada predstavljala Taorge. Eltiur. Eltiur postane svjestan svega. Izbezumljeno i nepomično stajao je usred neopisivog. Bio je nag. Nije prošlo ni par sekundi, već se ispovraćao od gadosti prizora. Strah koji je kolao njegovim žilama natjerao ga je da prestane disati, a njegovo srce da prestane udarati. Napokon je izgubio snagu, te pao na koljena. Zašto? Oko njega svojim je crnim žezlom vladala smrt. Svi su bili ubijeni, a on je poput uplašena zeca klečao usred svega toga. Eltiur zarije lice u dlanove, tražeći izlaz iz stvarnosti. Iza sebe na jednom nešto začuje. Pun nade se okrene, no ne ugleda ništa.
Čovjek koji je u daljini ležao kraj drveta bio je mrtav. Eltiur se upita nije li oholost ta njegova želja za nekim živim. Lekcija je završena, bilo je zadnje što je čuo, prije nego je osjetio poznati bol deformacije svoga tijela. Nakon nekog vremena natjerao se da ustane i potrči. Trčanje mu nije odagnalo bol. Ona je onako uskoro nestala jednako neočekivanom brzinom kojom se i pojavila. Već je bio daleko od lokve krvi, te je sada trčao po čistom, bijelom snijegu. Ali i boja snijega uskoro se promijenila. Snijeg je postao crven. Znao je da je spreman. Zamahnuo je krilima i odletio daleko u sigurnost. Kalg. Kuća mu je postala ruševina, žena mu je ubijena, sin mu je proglašen izdajicom, a on je na samrti. Kalg je i dalje ležao u snijegu razmišljajući o trenutnoj poziciji. Valjalo bi ustati i poći u Hurn po pomoć. Samo da je to u stanju. Da li da se smatram sretnikom što sam živ? Upitao se. Naravno da ne. Tražio je oko sebe nešto što bi mu moglo poslužiti kao oslonac. Iako je znao da u ovo doba godine nema dovoljno čvrstih grana u snijegu, da čak kada bi nešto i našao, to vjerojatno ne bi mogao upotrijebiti za išta, čak i kada bi mogao sa granom hodati kao osloncem ne bi mogao doći do sela, ipak je osjećao tračak nade. Tračak nade koji se širio njegovim umom poput plamena pod snažnim vjetrom. Tražeći nešto, bilo što, dok je rukom nekoliko sekundi rovao kroz snijeg, među prstima je osjetio nešto tvrdo. Nije u pitanju bila grana ili kakav štap, ali bi moglo poslužiti za hodanje, ili barem za pomoć pri ustajanju, ili za ništa. Obujmio je prstima neobičan tvrdi predmet i povukao ga prema sebi. Bio je to jedan od dvoručnih mačeva koje je ona utvara pobacala od oklopnika. Zgrabio je balčak sa obje šake i mač podigao. Vrh je mača tada zabio u snijeg kraj sebe, te se uprao jabučicu u namjeri da se osovi na noge. Pridigao se na koljena, nakon čega je nekako uspio stati na noge. Skoro se srušio, no još je čvršće zgrabio balčak, stoga je nekako ostao u ravnoteži. Napravio je jedan korak i shvatio da mu zapravo i nije teško hodati, pod uvjetom da vrh mača zabija pod pravilnim kutom u zemlju pod snijegom. Nekoliko koraka kasnije već je uhvatio potreban ritam i tehniku, te je gotovo zadovoljno pošao prema Hurnu. Pred njim se prostirao kilometre dugačak i širok prizor sleđenih stabala šume što su rasli iz metar debelog sloja snijega, nad kojima su stražarili bijeli oblaci i masivni vrhovi planina, gdje ni ptice nisu mogle letjeti koliko je leden i rijedak zrak bio. Sve to, hridi i nepristupačne bijele zabiti među kojima je živjelo tek vrijeme, jer nitko više nije mogao tamo biti, kržljave krošnje bez jedna lista, mir. Sve to primijetio je tek sada, što ga je natjeralo misliti i osjećati. Nikada prije nije osjetio takvu povezanost, takav otkucaj srca usklađen sa otkucajem njegova doma, Savijuna. Više ga puka životinska želja za življenjem nije uopće povezivala s odlukom, kako je to bilo prije tek koji trenutak. Kalg je sada, kada je osjetio mogućnost da umre ranjen u snijegu, te nakon što je ugledao sve to što je ugledao, smrt žene koju je volio, krv i gadosti koje su ga okruživale, dok je crna sjena klala ostale koljače, počeo shvaćati da je dosad suviše tratio. Dakle, ipak ću preživjeti. U misli mu tada uđe slika Derne. Nažalost. Poglavlje 5. Mihael. Pripremao se za dugo i dosadno putovanje do Savijuna i kraljevstva Dagora Hladnog. Sa njim će poći 100 vojnika, nešto slugu i kočija sa mirazom, koji je brojao 500 zlatnika. Učenjaci su već poslali ptice u Savijun, no odgovor kralja Dagora nije došao. Nije ni trebao doći, što se ticalo Erionaca, jer pregovarati se moglo i u Savijunu. Nije htio da mu putovanje bude neizdrživo, kao onda kada je putovao iz Barga, stoga je dao izraditi komforno sedlo i najudobniju odjeću. Ako bogovi budu milosrdni, mislio je, pružiti će mu priliku i da posjeti Barg. Ovih je dana imao snažnu želju pogledati glavnog svećenika u oči, a i onome tamo ne bi bilo loše stisnuti ruku, kao jednom starom prijatelju. Kovačima je zapovjedio da mu naprave najlakšu moguću sablju, koja mu neće smetati pri jahanju kao kraljevski mač optočen dragim kamenjem koji bi inače morao nositi. Prije nego je konačno i konjušarima zapovjedio da mu ustupe najvećeg bojnog konja, još je jednom provjerio sve što je nosio na put. Sablja je bila majstorske izrade, a i tkalci kao i krznari odradili su dobar posao. Izradili su mu laganu odjeću od svile i pamuka, sa teškim ogrtačem i kukuljicom od medvjeđe krzna. Prije nego ih je otpustio, jedan od slugu mu je donio čeličnu žičanu košulju. Ne treba mi, Mihael je rekao. Obavili su me svilom. Opazivši da ga sluga zbunjeno gleda, Mihael mu odlučio objasniti.
Više puta presavijena svila lako može zaustaviti oštricu mača. To daje ogromnu prednost, jer sa njom se čovjek čini neoklopljen, a usto je i lagana za razliku od verižnjače. Činilo se da sluga nije razumio. Napomena, to je stoga što su samo vrlo imućni ljudi imali pristup kvalitetnoj hilkumskoj svili kojom je Mihael bio obavijen. Kraj napomene. Nedugo nakon toga Mihael ga je oslobodio dužnosti. Napokon, nekoliko sati kasnije, do Mihaela je stigao konjušar. Moj gospodaru, vaš konj je spreman. Izašao je iz odaje sa konjušarom i ušao u kameni hodnik sa debelim grimiznim tepihom koji je vodio duž prostorije. Hodali su brzo. Naposljetku su došli do jednog od izlaza iz dvorca, koji je vodio do bunara oko kojeg su se uzdizale kamene kuće običnih građana. Zrake sunca, kad su izašli iz dvorca, su im odmah obasjale lica, što im je smetalo. Blagi planinski povjetarac stao im je hladiti oznojena lica. Ljudi su se, vidjevši Mihaela kako korača, vukući za sobom ogrtač, sklanjali s puta i spuštali poglede k zemlji. Nakon što su prošli mimo kuće nekog kožara, naišli su na staju iz koje je dopirao vonj životinja. U staji je bio samo jedan konj. Konjušar izvede velikog brdskog vranca držeći ga za uzde. Mihael priđe konju i pruži prema njemu desnu ruku da ga ovaj upozna. Konj je zarzao i protresao glavom, no to nije prethodilo nikakvoj prijetnji. Prišao je sedlu na životinji, te provjerio je li dobro zategnuto. Ako ispane da je konj divlji, mogao bi ga lako zbaciti sa svojih leđa, a to bi izazvalo opće izrugivanje, a na kraju i pridonijelo raspadu kraljevstva. Onaj tamo i glavni svećenik, time bi bili vrlo zadovoljni, on pomisli. Trenutak dvojeći što da učini, zgrabio je sedlo objema rukama, te se uglavivši stopalo u stremenje pridigao na njega. Životinja se najednom uznemirila, pa se Mihael radi sigurnosti pripio uz njezin vrat i čvršće stegnuo uzde. Konj tada zanjišta i propne se na stražnje noge. Spustivši se natrag na zemlju, prešao je u brzi galop. Mihael nije znao što je kod životinje izazvalo takvu reakciju, no prije nego je pokušao shvatiti odgovor, pokušao ju je zaustaviti. Stani, viknuo je, no konj ga nije poslušao. Pomislio je da su mu smjestili divlje konja. Okrenuo se i pogledao u konjske sapi, na kojima su se mišići gibali poput valova dok je životinja trčala. Na boku nije vidio nikakav žig. Umjesto ožiljka od žigosanja, na boku se vidjela kratka, goruća strijela, nesumnjivo ispaljena iz samostrela. Hator. Sjedio je za stolom za kojim su učenjaci obično vježbali alkemiju. Stol je bio pun menzura, epruveta i staklenih tikvica u kojima je bila nekakva tekućina. U lijevoj je ruci držao raspadajuću knjigu naziva Otrovi. Prostorija je smrdjela po češnjaku, iako češnjaka ondje uopće nije bilo. Hator je promatrao jednu tikvicu u kojoj se nalazio neobičan sivi prah, čija se površina lijeskala pod svjetlosti svijeće. Odnekud uzevši drvenu žličicu, prah sa dna tikvice je sastrugao. Žličicu je zatim izvukao te ju ubacio u pehar s vinom. Učenjak Albert je sve to promatrao. Otkako su se upoznali, postali su gotovo prijatelji, što je bio doista veliki napredak. Jedino je još ovo moglo ubiti kralja, Hator reče, prekinuši tišinu. Albert je u svoj pehar sipao nešto vina i približio ga Hatorovu. Uopće se ne vidi razlika, rekao je. Ovo je opasan otrov, no mene više brine tko je ubojica, Hator je odgovorio. Ono što ga je brinulo bila je mogućnost da se ubojstvo ponovi. Što se njega ticalo, to će se jamačno dogoditi. On sam mogao bi biti nova žrtva. To čak nije bilo ni pitanje. Razlog tomu bila je činjenica da je previše zabadao nos. Pitao se nije li netko od učenjaka ubojica, možda čak njegov pomoćnik Albert. Razmišljajući o tomu, sa samim se sobom dogovorio da to provjeri. Ako je učenjak Albert ubojica, lako će ubaciti nešto arsena i u čup s vinom, tako da kada Hator popije, to vino bude otrovan. Ispričavam se, rekao je odlučivši, moram do nužnika. Albert je sada dobio svoju priliku. Nitko nije znao da baš sada provjeravaju otrove, a Hator je star čovjek. Ne bi mnogo ljudi uočilo razliku između smrti od trovanja i one od kakve bolesti srca. Poklonivši time svom pomoćniku mogućnost da ubaci otrov u vino, Hator je izašao iz knjižnice. Zapravo je pošao do kraljevskog trona da obavijesti kraljicu o završetku istraživanja. Stražari su bez riječi otvorili teška drvena vrata, te ga time pustili da posjeti kraljicu. Kako je ispalo, kraljica nije bila sama. Ledena vojska nikada nije bila privržena nekome, glasno četar pukovnik, naglašavajući svaku riječ kao vrstan govornik. Ona nam je zadnja nada, i mene kopka sumnja, ali bez nje će Erion pasti, kraljica je odgovorila. Rizik je prevelik. Tar pukovnik je zaustio da još nešto kaže, kada je uočio Hatora i ušutio. Smetalo mu je što ga se tako prekinulo u važnom razgovoru, no Hatoru je to mogao oprostiti.
Hator je zaboravio da je Taru pukovniku već jedanput tako reći spasio život prije gotovo 30 godina. Tar pukovnik je tada bio siromašno, kržljavo dijete bez roditelja, koje je moralo krasti da bi preživjelo. Jednoga je dana ukrao dijamantni prsten, skinuši ga sa prsta samog kralja Gerbetusa III, Mihelova oca, koji se napio tokom slavlja radi pobjede na Targelionovim hordama vojnika kod Ajopske šume. Hator je odmah uočio da bi kradljivac mogao biti jedino dječak Tar, koji se nakon pukog životarenja na ulicama počeo razmetati skupocjenim stvarima. Nakon što je kralj saznao da mu je Tar ukrao prsten, dao je dječaku odsjeći desnu ruku. Hator se tada sažalio na Tarom, te je kralju iznio prijedlog, doživotna služba za ruku. Od tada je Tar u službi Eriona, koju je započeo kao pomoćnik konjušara. Zdravo, Hatore, Tar pukovnik će uljudno. Nervozno je poravnao svoju smeđu tuniku, pod kojom nato zazvetska žičana košulja. Nervoza je nestala jednakom brzinom kojom se pojavila. Vaša visosti, pukovniče, Hator pogne glavu. Moj pomoćnik i ja upravo smo otkrili kojim je otrovom kralj Toron ubijen. Upitno su ga pogledali. Hator je nastavio. Kralj je otrovan arsenom. Što je odalo baš taj otrov? Kraljica upita. Patuljci na otrove drugačije reagiraju, ali ipak dijelimo par sličnosti. No, da vas poštedim detalja, te sličnosti navele su nas na pomisao da je arsen otrov koji tražimo. Na arsen također sumnjamo jer je do drugih otrova dosta teško doći na zapadu Enzolarta. Sekundu je proveo u tišini, kanda tražeći prave riječi, a onda dodao. Ali u svakom slučaju, s obzirom da je kralj mrtav, držim da i nije toliko bitan otrov koliko je bitan ubojica. Kako naći ubojicu ako se ne zna ni što je točno učinila? Pukovnik upita. Što se toga tiče, mjere se poduzimaju. Hator se sada okrene prema kraljici. Toliko zapravo da čak i vas moram držati na oku. Kraljica ničim nije pokazala da je uvrijeđena. Što više, čak se i nasmiješila. Vidim da Serio nema zašto brinuti kad imamo tako vrsnog prvog učenjaka, rekla je. Prije nego ih je pustio da se vrate svom starom razgovoru, Hator im je rekao. Još je jedna stvar bitna. Primili smo odgovor iz Magisa. Što su odgovorili? Napisali su da ćemo kako se ubijaju rudzoni naučiti od osobe koja će doći kada dođe. Što to uopće znači? Tar pukovnik je upitao. Znači da su shvatili naš loš položaj, pa su se počeli igrati, kraljica tiho promrmlja. Prišla je trono i ukočeno sjela. Možda smo sada u lošem položaju, ako smijem primijetiti, no strateška prednost je na našoj strani, mirno će Hator. Kraljica ga, tražeći nekakav odgovor, u nadi pogleda. U Magisu ih sigurno nije briga za takve glasine, no čuo sam od jednog trgovca iz Hurna da se u tom selu pojavio ubojica kojeg se ljudi boje više od smrti. Kakve to ima? Pukovnik htjedne upitati, no Hator već odgovori. Ubojica je Mordura Gemski glavom. Pukovnik problijedi. Što? Dosad je umorio najmanje 5 ljudi i srušio kulu stražara u Hurnu. Trgovac je rekao da je svojim očima vidio tog čovjeka koristiti magiju. Pretpostavimo da to doista i jest Mord, kraljica započne. U kakvom smo mi onda to boljem položaju od Targeliona i Gavoa? Mord je bio kralj Enzolarta, također je svrgnut i također mu je Targelion neprijatelj. Ali Mord je poginuo prije 300 godina, Tar pukovnik će uznemireno. Čak i da nije, od starosti bi onako umro prije nekih 250 godina. Nema smisla. A što je onda sa Targelionom i Neurijem? Ako ćemo pravo, i oni su rođeni prije 350 godina. Kako to da su sada s nama? Zaboravljaš, pukovniče, da je to dvorac 5 vrhova. Takvi koriste demonsku magiju. Što ako Mord ne sklopi savez s nama, već sa Targelionom? On mu ipak bio najveći saveznik. Kraljica odsutno upita. Nemoguće je da sklope novi savez, Tar pukovnik reče. Targelion je Mordu poklao ženu i djecu. Što nam onda osigurava da će se Mord uopće miješati u ovaj rat? Kraljica je upitala. Ako je u Hurnu proglašen ubojicom i zločincem, a Hurn je pod dvorcem 5 vrhova, znači da ga traže Targelionovi vojnici, Hator reče. Mord je moćan saveznik, počne Tar pukovnik, no neka buka ga prekine. Drvene se dveri u tom trenutku naglo otvore, a u prostoriju hitrim korakom uđe neki sluga. Kleknuo je pred kraljicu, pokušavajući doći do daha. Princ je teško ozlijeđen, bile su riječi koje je izgovorio. Mihael. Probudio se u boli. Zadnje čega se sjećao bilo je jahanje divlje konja prema litici. Konjem se nije moglo upravljati, tako da izbezumljena životinja u galopu nije mogla na vrijeme stati. Ako je postojalo išta dobro u tome, bila je to sreća Mihaela da izvuče stopala iz stremenja te skoči. No ipak skočio je u ponor zajedno sa konjem. Prava sreća krila se u tomu da se Mihael zabije u stablo, a konj ne.
Stoga je konj poginuo, a Mihael ostao samo slomljene noge i 3 rebra, te gotovo u potpunosti pregriženog jezika i oderane kože na rukama. Da nije imao krpu natopljenu ljekovitim travama u ustima, nasmijao bi se kada je čuo učenjake kraj njegova kreveta govoriti kako je on taj koji je dobro prošao. Sada je samo omamljen ležao u sparnoj sobi, tik do kamina iz kojeg je buktala vatra. Grašci znoja curili su mu niz čelo, a on je tiho stenjao, ne od boli, već od tog prokletog znoja zbog kojeg se htio počešati, a nije mogao jer je bio sav u zavojima. Prostorija je bila mala, tako da većinu vremena nije imao čak ni društvo druge osobe. Ležao je već cijelu noć i prije podne, tako da mu je bilo dozla Boga dosadno. Osjetio je silnu sreću kad je začuo škripanje šarki vrata i ugledao lice Hatora, koji je mirnim korakom ušao u odaju. Prijatelj mu je na sebi nosio učenjački habit, dok je u rukama nosio malu posudu makova mlijeka i svježe zavoje. Zatvorivši vrata, Hator sjedne kraj njegova kreveta. Odgovaraj mi kimanjem, ovo je važno, Hator je ozbiljnim glasom rekao. Znaš li tko te je pokušao ubiti? Bilo je mnogo ljudi u koje je mogao sumnjati, no sumnja nije vodila nikuda. Odmahnuo je glavom. Hator nije ničem pokazao da je razočaran, jer bio je pripremljen na sve, a usto nije htio pokazati nezadovoljstvo čovjekom kojemu život visi o niti. Ustao je i razmotao zavoj, te ga uronio u posudu sa ljekovitom mašću, koju Mihael tek sada primijeti. Novim zavojem nježno mu je obavio prsa nakon što je uklonio stari i prljavi. Mihael je zastenjao i utihnuo. Zavoj mu je pružao odvratan osjećaj. Uslijedilo je još jedno pitanje. Nalaziš li ikoga sumnjivim, makar i najmanje? Mirno je odmahnuo glavom. Nije sumnjao ni na koga. Samo se htio odmoriti. Razumijem, Hator reče. Imam još jedno pitanje. Blago se nasmiješio, rekavši, ima li još mjesta u tvom krevetu? Jer mislim da ću se, ostanem li ovdje sekunde duže, onesvijestiti od ove sparine. Trbuh i prsa su ga odmah zaboljela, a i jezik jer se slučajno nasmijao. Hator mu na to položi ruku na rame i reče, pažljivo. Dugo su tako sjedili i prijateljski komunicirali pukim pogledom. Mihael možda ne preživi ni još jedan dan, a Hator ima više od 70 godina, stoga sigurno neće biti među živima više od još 5-6 ljeta. Hator napokon ustane i priđe vratima. Otvoriši vrata, okrene se i reče, nastoj se odmoriti, ne muči se mislima. Vrata nije zatvorio, tako da je Mihael mogao uživati u smradu iz hodnika, što je za njega bio svježi zrak. Hator nije pošao do nekog bitnog mjesta. Tokom posljednjih par dana učinio je sve što je trebalo. Testirao je Alberta, koji mu sasvim očekivano nije sipao otrov u čup. Mihaelu je sinoć namjestio iščašene kosti. Smislio je plan kako da Erion ne bude uništen, a usto je i pročitao do kraja knjigu obrana od dvorskih spletkarenja. Pošao je hodnikom prema svojoj odaji, kada je čuo prigušeni glas Ser Reteka Erionskog, starijeg viteza pod vodstvom pukovnika Tara. Glas je dopirao s onu stranu vrata koja su vodila do smočnice. Vitez je sa nekim govorio vrlo osjetljivim temama, čemu je glas bio tako uznemiren i neobično tih. Hator nije htio slušati o tuđim stvarima, no ovaj je put bio iznimka jer je ubojica još na slobodi. Uho mu nije razabralo duge i isprekidane rečenice, stoga je već par sekundi kasnije odlučio otići. No trenutak prije nego se konačno odmaknuo, začuo je riječi viteza koje su mu slijedile krv u žilama. Kraljica će izgorjeti,